Ja sam Branislav Šajnović, zvani Čiba. Počeo sam raditi u organima općine, u stvari prvo u uredu obrane. Primljen sam 1.12.83. godine. Tad se formirao centar za obavješćivanje u Čapljini i tad sam dobio prvo zaposlenje. Radim, neprekidno radim do dana današnjeg, znači u organima uprave grada, sadašnjeg grada Čapljine, s tim da sam 85. godine na jesen poslan u školu za šifrera u Beograd, koja je trajala pola godine. To sam uspješno završio i od 86. godine, od 1.7.86. radio sam kao šifrer u uredu obrane, odnosno u centru za obavješćivanje. Šta je to značilo? To je značilo da tada, prije ovog rata, sva poskupljenja, sve neke važne odluke su dolazile šifrirane, koje sam samo ja mogao otvoriti i morao sam biti dostupan 24 sata u uredu obrane, odnosno tadašnjem predsjedniku općine, jer sam prvo njemu morao podnijeti izvješće i onda dalje, naravno, slijedilo je ko će dalje nastaviti te radnje raditi. Svaki posao nosi ove nove izazove, školovanja, kroz školovanja. Kad sam prešao ovdje u gradsku upravu 1992. godine, radio sam svakojake poslove, od dostavljača, porte, centrale, pisarne, dok nisam došao u matični ured. 1995. godine sam kupio svojoj kćerki prvi računar i znao sam da će ta tehnologija kad ta doći i ovamo. Onda sam svojevoljno se školovao. Prošao sam dva tečaja računarstva, prvi i drugi, onaj Word i Excel, jer sam znao da će kad ta doći računala na svako radno mjesto. Tako je bilo. Tako sam ja i spreman na neki način dočekao dolazak tih računara i odmah sam otišao u matični ured, tako reći spreman za računar. I u uredu obrane i ovdje u gradskoj upravi nikad baš nije bilo nekih. Naravno, bilo uvijek ima problema kroz posao, svak ima svoje mišljenje, i sukob mišljenja i ovo i ono, ali nikad nije to bilo na razini nekog sukoba, da je bio sukob, da pače. Uvijek smo se lijepo slagali, sve je bilo tako lijepo i sa strankama i sa kolegama posebno, šefovima i ama baš stvarno nije bilo nije bilo ništa ružno. Imam dva prekrasna unuka s kojima vjerojatno ću provoditi najviše vremena. Ali kako bude išao slijed mirovine, kako kažu mirovine, ne u mirovinu da miruješ, nego idemo da nešto novo stvaramo, jel? Pa vidit ćemo. Nešto će se ipak izroditi. Mislim da hoće.